Kalvarijena moru, ali i na kopnu, u buduće će se lakše savladavati, nadaju se vatrogasci s otoka Mljeta, koji su danas preuzeli prvi vatrogasni brod koji stiže u najjužniju županiju. Ovo je jako jedan važan i veliki projekt, ne samo za otok naš Mljet, nego i za cijelu županiju, jer svi znamo da u akvatoriju i nacionalnog parka Mljet u turističkoj sezoni boravi preko 400 i 500 skupocjenih brodova, jahta, razno raznih dužina, tako da ćemo sigurno osigurati neku sigurnost naših turista. Samo prošle godine u našem su akvatoriju bile tri intervencije, stoga je brod svakako dobrodošla pomoć. Svjedoci smo što nam se na Kangi moglo dogoditi, uspjeli smo zaustaviti tu katastrofu ekološku koja bi se dogodila. Znači evo, neka ih bude, evo, te prošle godine tri, daj Bože da ne bude nikad nijedna više, ali sigurno koliko plovila plovi, koliko je marina više otvoreno, znači više će brodova dolazi u ovaj kraj, svima je atraktivan Dubrovnik i okolica, tako da vjerujem da će uvijek ih biti, a bolje da ih ne bude. Vatrogasića kažu brod dodatno opremiti kako bi bio spreman za sve uvjete, iako već i sad mogu intervenirati na mjestima i prilikama u kojima to do sad nije bilo moguće. On je dug 10 metara, širine 3,20. On je opremljen, znači, bacačem za pjenu da možemo gasiti brodice i opremljen je, znači, izlazima da možemo na nepristupačnim terenima gasiti, znači gdje vatrogasci ne mogu doći s kopna, znači s morske strane možemo gasiti i šumske požare. Brod ima i poseban motor kojim pokreće pumpu koja usisava more i time gasi požar. Plovilo je nabavila Dubrovačko-neretvanska županija u sklopu europskog projekta Adria More. Projekt je upravo namijenjen unapređivanju protupožarne zaštite na našem području. Znamo da nam se događa da nam havarirani brodovi ispuštaju gorivo ili razne druge vrste zagađenja, tako da će on koristiti i za te namjene, jer su nam inače vatrogasci važni i u toj borbi protiv zagađenja i zaštiti okoliša na moru. Brod je vrijedan 925.000 kuna i izrađen je u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Župan ga je ovom prilikom obišao i izrazio zadovoljstvo i nadu kako će poslužiti svojoj svrsi.